Topli pozdrav svima. Želim vam prekrasan, sunčan, topal i nasmijan dan. Baš kakav je danas. Govorit ću malo o tijelu i uzemljenju. Kako se u ovom periodu u kojem smo sada, energetskom, intenzivnom i predivnom, kako se preporuča da budemo što više prisutni u svom tijelu i da budemo što više uzemljeni. Malo ću govoriti danas o tome. Šta znači biti uzemljen? Šta je to uopće? Čujete sa svih strana, uzemlji se, budi uzemljen, budi prisutan u svom tijelu. A šta je to i kako se to postiže? Pa vrlo jednostavno. Najlakše vam je u prirodi to postići i to osvijestiti. Dakle, postanite prisutni svega oko sebe. Svih zvukova koje čujete oko sebe. Svega što vidite oko sebe. Svega što osjećate na svojoj koži, dakle vanjski, ali isto tako i svega što osjećate unutar sebe, svega što doživljavate unutar sebe. To znači biti prisutan, prisutan u svom životu, prisutan u svom tijelu. Jer kad si prisutan, onda si svjestan svega. Obrnuto. Kad si svjestan svega, onda si prisutan. Onda ne bježiš od toga. To je ono takozvano mindfulness, stanje svjesnosti. Govorila sam o tome više u svojim prvim videima. Ako vam se da malo scrollat niz moj YouTube kanal, prvi videi su baš bili na tu temu. Mindfulnessa i prisutnosti u tijelu. Šta to znači biti uzemljen? Kako se možemo uzemljiti? Pa opet, najlakše u prirodi. Znate svi ono famozno, izujte se, budite bosi, stanite bosim nogama, bosim stopalima na zemlju, da osjetite zemlju, da osjetite stopala. Jer čim osjetite, čim vam je fokus na stopalima, na zemlji, na tom dodiru vaših stopala i zemlje, automatski znamo i sami gdje ide pažnja, ide energija. Dakle, energija. Osjetit ćete energiju zemlje kako vam ulazi kroz stopala, kako vam ulazi kroz noge. I to je ono najlakše za uzemljice. Naravno, malo napredniji koraci mogu biti da zamislite iz stopala kako vam idu, kao da imate korijenčiće, kao da ste stablo, imate korijenje koje ide duboko iz vaših stopala u zemlju i dole se spaja sa središtem zemlje, povezuje se sa središtem zemlje i udišemo energiju zemlje. Dakle, sa svakim udahom udahnite energiju zemlje. Osjetite njenu specifičnu energiju. Kakva je to energija zemlje? To je, kakva je zemlja? Snažna, stabilna, čvrsta, zar ne? Dakle, osjetite tu energiju snage, stabilnosti, čvrstoće. I to vam daje jednu podršku. Osjetite energiju podrške. To je energija majke zemlje. Osjetite to. Udahnite u cijelo tijelo, cijelo biće i napunite se s tom energijom majke zemlje. S energijom snage, podrške, stabilnosti. I kakav je sad osjećaj u tijelu? Kako se sad osjećate u tijelu? Kakav je osjećaj u vama? Jel se osjećate nekako mirnije, opuštenije, nekako bolje
unutar sebe, nekako bolje unutar svog tijela. E to je uzemljenost, to je prisutnost u svom tijelu. I to je ujedno i onaj osjećaj kad se osjećamo dobro u sebi, kad se osjećamo dobro u svom tijelu, kad jednostavno osjećaš da je sve dobro. I to bez obzira na vanjske okolnosti, bez obzira na vanjske situacije, bez obzira na druge ljude i događaje. To je kad si unutar sebe centriran, kad si prisutan, kad si uzemljen, kad si u svom tijelu. To je to. Tada ste u svom centru mira i tada vam ne može niko ništa. To je ono što nam daje temeljni mir, najdublji mir. To je onaj mir izvan svih okolnosti. I to je predivan osjećaj, zar ne? Isto tako budite svjesni svih dijelova svog tijela, ruku, nogu, ramena, prsnog koša, stomaka. Šta se dešava unutar tijela? Šta osjećam u mom tijelu? Šta doživljavam u svom tijelu? Kako je ovdje? Kako je ovdje? Kako je tu? Budite svjesni svih senzacija, svih unutarnjih osjećaja. Aha, šta se dešava u tijelu? I ako postoji negdje bol ili nelagoda, samo udahnite u to mjesto, izdahnite i s izdahom otpustite. Budite svjesni, dakle, svog tijela, ne samo izvanka, nego i iznutra. Što se dešava u mom tijelu? Kako je u mom tijelu sada? Aha, je li se osjećam ugodno u svom tijelu? Je li se osjećam dobro? Postanite svjesni svega. Isto tako, prihvatite svaki dio svog tijela. Prihvatite svaki dio svog tijela. Pomilujte, dodirnite neki dio svog tijela. I onako ga sa svom sviješću, sa svom energijom, ljubavlju iz srca, zagrlite. Prihvatite svaki dio svog tijela, čak i ako vam se ne sviđa. Čak i ako vam neki dio tijela, ono, radije bi da je drugačije i radije bi da nešto imate ili nešto nemate ili da je nešto skroz drugačije. Ma, usprkos tome, prihvatite svaki dio svog tijela, prihvatite svoje tijelo baš takvo kako je. Bez otpora, bez negodovanja, bez uspoređivanja s drugima, prihvatite svoje tijelo točno tako kako je. I to vas dodatno uzemljava i to vam daje dodatno osjećaj prisutnosti u svom tijelu, uzemljenja. To prihvaćanje sebe, prihvaćanje svog tijela, ljubav prema svom tijelu, to vam isto donosi taj dobar osjećaj da se još bolje osjećate unutar sebe, unutar svoje kože, unutar svog tijela. Tijelo nam je najbolji prijatelj i tijelo nam je hram naše duše. Pa zašto ne bi učinili sve da se dobro osjećamo u tom hramu? I zašto ne bi učinili sve da se sprijateljimo s našim tijelom? Da nam postane prijatelj i saveznik, a ne neprijatelj protiv kojeg se trebamo boriti. Zavolite svoje tijelo. Prihvatite svoje tijelo točno tako kako je. Zagrlite svoje tijelo. Prihvatite svaki dio svog tijela. Prihvatite svaki dio sebe. Tijelo će vam biti beskrajno zahvalno. I osjećat ćete se bolje u svom tijelu. I boravite što više u prirodi. Uzemljite se. Hodajte bosi ili barem svjesni tog kontakta sa zemljom. Udišite energiju zemlje. Dišite duboko kad ste u prirodi, ma i kad ste u zatvorenoj prostoriji. Dišite duboko, dišite prisutno, svjesno. Budite svjesni, prisutni svega što se dešava u vašem tijelu, što se dešava oko vas. Budite svjesni i prisutni u svom životu. Uzemljeni, centrirani. I tada ćete se osjećati dobro. Osjećat ćete se fenomenalno. I bit ćete u onom dubokom miru. Miru izvan svih okolnosti. Centrirani i prisutni. I u svom tijelu i prisutni u životu.
A to je ono što se preporuča sad za ovaj period energetski u kojem se nalazimo, što se preporuča za ovaj jako važan i značajan period, da što više budete u tome, u toj svjesnosti, u toj energiji, uzemljenja i prisutnosti sa svojim tijelom. Eto, toliko od mene. Pozdravljam vas iz ove predivne prirode, pozdravljam vas sa ovog predivnog mjesta. Vidimo se. Bog!